A u studiju je bivši ministar zdravlja Siniša Varga, saborski zastupnik SDP-a. Dobrodošli. Dobar dan. Evo, povod ovom razgovoru, ministar zdravstva Milan Kujundžić najavio izmjene zakona o zdravstvenoj zaštiti koje bi u prvom redu trebale zapravo preformulirati postojeće koncesije primarne obiteljske medicine. Ministar kaže da koncesije nisu dobro uređene, da je to nekakva kao poluprivatna djelatnost, niti su na tržištu kao drugi privatnici, niti su u javnom sektoru kao ostali i da će to zamijeniti pravnim institutom ordinacije. Vaše mišljenje o tom prijedlogu? Pa ono što smo vidjeli je de facto iz medija i šturih priopćenja iz ministarstva. Naime, radi se o tome da je HDZ-ova vlada 2008. godine uvela institucije koncesije u zamjenu za privatnu praksu. Tada se dosta negodovala od strane struke. Međutim, ono što je donijela koncesije je bila 10-godišnja sigurnost ugovora sa Hrvatskim zavodom za zdravstveno osiguranje, koje je tada bilo za pozdraviti sa te strane. Pitanje je danas zahtjevi liječničkih udruga za vraćanje institucije privatne prakse, odnosno kao takozvane ordinacije, i da je to oslušano od strane ministra, je pitanje danas onda da li je to neka svoje vrsna Pirova pobjeda. Naime, radi se o tome da dok se rješava pravna zavrzlama statusa ordinacije, da li je ordinacija, privatna praksa ili koncesijska ordinacija, tu se možda valje iza brda smanjivanje naknada iz Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Naime, bilo je novinskih natpisa ovih dana da koncesijski ordinacije imaju dvostruke prihode u odnosu na zaposlenike domova zdravlja, što nije istina, to je nešto što je jedan fake news, da se tako izrazim, koji se vrti već duži niz godina, pogotovo u krugovima bolničkih doktora. Ta dezinformacija je zauzela maha. Kakvim je prihodima tu riječ? Evo, i mi smo mogli pročitati u nekim novinama analizu da se radi možda o bruto prihodu od 40-50 tisuća kuna, no vjerojatno tu nisu računali na troškove koje imaju. Apsolutno. To se radi o bruto prihodu ordinacije, gdje je ono, i plaće doktora, i plaće sestre, i sva davanja koje idu na ta plaće, ali i potrošnje i za najem prostora i za sve troškove koje ima za struju, vodu, plin. Ali, taj najam nije skup zapravo. Ali i lijekovi. Znate, ipak liječničke ordinacije značajnu količinu lijekova i potrošnog medicinskog materijala potroše. Što je starija populacija, to je veća potrošnja. I to je nešto što je izjednačeno potpuno između ordinacije kod koncesionara i ordinacije u domu zdravlja. Onog trenutka kada počnemo raditi razlike da li je nešto u državnom ili u privatnom vlasništvu po osnovu prihoda, onda dolazimo u pluskom perfekt prevaziđena vremena socijalističkog samoupravljanja, što sam ja apsolutno protiv toga. Mnogi se boje amerikanizacije zdravstva, mnogi se boje da će, ako se privatiziraju čak i ordinacije privatne medicine, na kraju pacijenti sve plaćati. Što bi ovo zapravo promijenilo za same pacijente? Pa danas je 60% ordinacija u hrvatskom zdravstvenom sustavu su privatne. I to pacijenti apsolutno ništa ne plaćaju u tim ordinacijama. Prema tome, strah od privatizacije je apsolutno neopravdan i izraz amerikanizacije sam ja osobno izrazito protiv toga, zato jer kogod to kaže, onda ne zna što znači američko sustav zdravstva u odnosu na Hrvatsku. Kada imamo bolje i kvalitetnije liječenje svojih pacijenata. U konačnici, ono što je neumoljivo je te famozne naše hrvatske liste čekanja, gdje gotovo 1,2 miliona hrvatska građana danas nešto čeka u sustavu zdravstva. 50%
tih pacijenata su generirane iz onih mali broj ordinacije gdje su se pacijenti opredijelili. Prema tome, ne samo da nisu u mogućnosti liječiti svoje pacijente adekvatno zbog nedostatka opreme, nego isto tako i stvaraju ogromne gužve u bolnicama sa nepotrebnim upućivanjem u bolnice. Još jedan zanimljiv detalj oko ove promjene što ministar Kujundžić najavljuje, mogućnost nasljeđivanja ordinacija. Ne znam kako je vaše mišljenje o tome. Ono što mnogi vide kao sporno, dakle, ideja je da se može prodati ta praksa i na neki način osigurati otpremnina, jedna ugodna mirovina za liječnike koji odlaze u mirovinu, no kako prodati ordinaciju koja je u zakupu ako nije privatni prostor? Kako prodati listu pacijenata? Pacijenti imaju pravo izbora liječnika. Na kraju krajeva, kako prodati brend nekakve ordinacije ili prakse ako taj liječnik odlazi u mirovinu? Pa prvi osnov, nikak se ne radi o prodaji pacijenata, zato jer pacijenti uvijek imaju pravo izbora. I kontinuirano vi možete svog liječnika obiteljske medicine dva put godišnje mijenjati bez ikakvih reperkusija. Što je jako teško jer mora postojati liječnik koji je spreman vas prihvatiti. Pa u principu danas to je manji problem danas. U principu to, kogod hoće promijeniti doktora, u principu ima tu mogućnost. Kod pedijatrije je veći problem. To je kod pedijatrije, nažalost, predugi niz godina imamo nedostatak pedijatra u Hrvatskoj i to je jedan veći problem. Što se tiče samog nasljeđivanja, mi smo to predvidjeli u zakonskom rješenju u 2015. godine. Nasljeđivanje kao tako je minorni dio toga. Intencija je ono što je jako bitno. Intencija je kontinuitet liječenja pacijenta. To znači da mi danas imamo situaciju da kada naš liječnik odlazi u mirovinu sa 65 godina, naprasno se gasi, silom zakona se gasi ta ordinacija, pacijenti se ili raspoređuju sami, odlaze drugom doktoru, ili su prihvaćeni od strane doma zdravlja u takozvane ordinacije bez nositelja. To je jedna nesretna formulacija, odnosno institucija, gdje pacijenti po svakoj uzanci nemaju adekvatno liječenje kako treba biti. Ideja je da ordinacija ima mogućnost zapošljavanja mladog doktora. Kada se približava razdoblje umirovljenja, taj mladi doktor je upoznat sa doktorima, preuzeo je znanje, kompetencije, vještine od starijeg doktora i kad stariji doktor odlazi u mirovinu, potpuno bez ikakvog prekida i bez ikakvih šokova dolazi do kontinuiteta rada te ordinacije. A što bi se onda tu prodavalo kad ministar spominje 60-70 tisuća eura? Pa evo, ja tu izjavu nisam čuo. Radi se o njemačkom modelu, odnosno ima takav model u gotovo svim zapadnim zemljama, da je taj, kako ste rekli, i brand i jedan posao koji je minuli rad de facto samog doktora. Jer morate znati da današnji liječnici koji odlaze u mirovinu, sa otprilike 2,5 do 3 tisuće kuna mirovina. Te mirovine su izrazito male, međutim minuli rad i onaj što je stečeno, što kroz neposredni rad sa pacijentima, ali isto tako kroz dobre poslovne odluke, kroz ulaganje u opremu, kroz razvijanje poslovnog modela, je nešto što je šteta sa poslovne strane da sa 65 godina naprosto prekine. Svi imaju, nažalost, u Hrvatskoj male mirovine, odnosno većina, no da još jednom razjasnimo ovo. Ništa sporno ako imate privatnu ordinaciju u nekom privatnom prostoru i prodate to vjerojatno i više, jer prostor vrijedi više od 80 tisuća eura o kojima se govori. Ali ako je to zakup u domu zdravlja, kako ga vi možete prodati nekom drugom? To je sporno. Pa, zakup u domu zdravlja je Ustavni sud 2014. godine rekao da se ne razlikuje od najma prostora u bilo kojem drugom objektu. Prema tome, ako neko ima u društvenom domu najma prostora za kafić, ne znači da kada ide u mirovinu da on mora ići i gasiti taj najam. Najam ima mogućnost po zakonu o obveznim odnosima, uvijek mogućnost da se prenese na drugu osobu ukoliko se složi najmodavac. Prema tome, ja ne vidim tu nikakav sporni dio sa te strane. Ono što je sporno je budućnost domova zdravlja. To sam htio pitati. Što će biti s njima? Naime, ako hoće li uopće ostati, za sad imamo taj zakonski limit da 30% liječnika radi u domovima zdravlja, specijalističkih pregleda gotovo da više nema osim ovih dijagnostika krvi, urina i možda rendgena.
Dakle, kakva je budućnost domova zdravlja ako sve ordinacije postanu posve privatne? Pa, prvi i osnovno, u moje dobe, ja ne znam kako je sad razmišljao o tome ministar Kujundžić, ali ono što smo mi zagovarali, da se famozni limit od 70% makne, ali da lokalna uprava i samouprava, sukladno zakonu i ustavu, ima mogućnost da odredi te limite same. U nekim županijama hoće biti 100% privatno, u nekim županijama bi htjeli možda 50%. Ja ne vidim da tu država mora raditi umjetne administrativne barijere po pitanju koliko je omjer privatnog i javnog. Ono što je izrazito bitno je da u 2017. godini domovi zdravlja moraju imati drugačiju ulogu nego kako su imali 50. godina kad su oni nastali, u doba tifusa, tuberkuloze, difterije, zarazne bolesti koje je dom zdravlja imao tada kao zadaću da rješava. Domovi zdravlja u 2017. de facto kod pitanja kroničnih nezaraznih bolesti od čega većinu stanovništva danas boluje, to su bolesti srca, krvno-žilnog sustava, dijabetes, visoki tlak, kronično opstruktivne plućne bolesti. To su bolesti koje tište 80% stanovništva Republike Hrvatske i trebaju se rješavati na primarnoj razini. Ono što je problem da naši liječnici obiteljske medicine imaju jako nedostupnu dijagnostiku i terapiju od strane specijalista u udaljenim bolnicama. Intencija je da se ta dijagnostika, terapija preseli u domove zdravlja i na taj način bude u neposrednoj blizini kućnog praga naših pacijenata. Kakve planove po tom pitanju ima ministar Kujundžić? Ako su na tom tragu, onda će imati konsenzus od strane mene osobno kao saborskog zastupnika. Vidim, dakle, oko ove ideje zapravo nema spora, nema nekog izrazito oporbenog stava. Sami ste rekli što ste predlagali prije dvije godine. Govorim u svoje osobno ime, a službeni stav stranke ćemo čuti u donekle vrijeme. Da. Zanimljivo, tad je HDZ bio protiv takvog vašeg prijedloga. Pa ono je činjenica da je HDZ potencirao bukače koje su govorili i kako ste sami rekli, koristili floskule amerikanizacije i tako dalje. Mi gledamo koji je interes pacijenta. Interes pacijenta je što kvalitetnije dostupna zdravstvena zaštita, a za državu da to bude što jeftinije. Ono što se pokazalo da koncesionari, takozvani privatnici, oni daju puno kvalitetniju i dostupniju zdravstvenu zaštitu bez nepotrebno upućivanja u bolničku zdravstvenu zaštitu i to je nešto što treba potencirati i povećavati, a u konačnici ko je titular, ko je vlasnik, to je, ja mislim, za pacijenta je najmanje bitno. Na kraju da vas pitam, smatrate li da je održiva ovakva cijena dopunskog zdravstvenog osiguranja od 70 kuna preko HZZO-a ili tu možemo očekivati neko poskupljenje, što se isto najavljivalo kad je ministar Kujundžić došao na vlast u svoj resor? Pa dakle, ono što smo imali 2016. smo uspjeli osujetiti planove HDZ-a za apsolutno nepotrebno povećavanje cijene dopunskog osiguranja iz dva razloga. Prvi i osnovno, aktuarski izračuni su pokazali da je 70 kuna mjesečno za policu dopunskog zdravstvenog osiguranja dovoljna za samo opstojnost sustava unutar HZZO-a i to se pokazalo opravdano, jer već dvije godine posluje pozitivno po toj cijeni. Tri godine, pardon. Ali ono što je izrazito isto tako bitno je da imamo preko milijun građana koji nisu osigurani. Kad bi se oni uključili u pool pacijenata u Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje, ima prostor i da bi se smanjila ta cijena. Znači, mi smo ciljali prema vrijednosti 65 kuna, kad bi otprilike još 200-300 tisuća građana uzeli police dopunskog osiguranja Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Konkurencija je velika, Croatia osiguranje, Allianz, Generali, svi imaju danas police osiguranja. Težnja je privatnika uvijek imati maksimalno visoku cijenu koje se može postići. Ja vjerujem da HZZO kao socijalni korektiv tu opravdano drži tu cijenu kako ne bi došlo do socijalnog udara na džep naših građana. Gospodine Varga, evo hvala najljepša na gostovanju programa N1. Hvala vam. A Hrvatska u posljednje vrijeme ima dosta problema sa susjedima. Uistinu ne treba izazove daleko tražiti. Iz regije gotovo svakodnevno stižu novi pritisci. Od arbitraže sa Slovenijom preko neriješene granice s Bosnom i Hercegovinom i spora oko Pelješkog mosta pa do tradicionalno loših odnosa sa Srbijom. U Beogradu je Hrvatska i ovog vikenda bila jedna od glavnih tema, od ploče HOS-a sve do novih zaoštravanja i osporavanja srpske agresije na Hrvatsku. Marginalna desnica u akciji u centru Zagreba. Nastradao je primjerak tjednika Novosti kojeg izdaje Srpsko narodno vijeće.
Milorad Pupovac je predsjednik vlade. Milorad Pupovac je predsjednik financija u Hrvatskoj. Policija još uvijek utvrđuje okolnosti prosvjera 20 osoba u organizaciji autohtone Hrvatske stranke prava, no vijest je brzo stigla do službenog Beograda koji najavljuje prosvjer.